Hvala Isuse Marija, dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je gospodnji, 27. nedjelja kroz godinu. Danas nam u svojoj riječi Bog posvješćuje ono što često puta čujemo na vjenčanjima. Što Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Uvijek aktualna i snažna poruka, posebno u današnje vrijeme kada su narušene obiteljske vrijednosti sakramenta braka. Promišljamo o tome na početku današnje emisije, a radosnu vijest dijelimo s našim gostom u studiju. Pozdravljam velečasnog Krešimira Čuturu, svećenika Đakovačko-osječke nadbiskupije, inače na službi vicerektora Bogoslovnog sjemeništa u Đakovu. Hvala Isuse Marija, velečasni Krešo, dobro nam došli. Uvijek i ja vas sve lijepo pozdravljam u redakciji i sve gledatelje Slavonsko-brodske televizije. Kako nam je u Đakovu, dičnome? Pa lijepo je, evo. Mogu reći, sad je baš onako ugodno i vrijeme. I... Jesensko onako pravo, jel? Je, je. Ajde neka, posla ima. To je, pa evo, to je spremamo bitno. Se polako za novu... U Vinogradu gospodinu imamo posla. Je, za novu godinu, da. Kako smo rekli u uvodu, slušam ja u današnjem evanđelju kako farizeji iskušavaju Isusa postavljajući mu pitanje o nerazriješivosti braka. Je li mužu dopušteno otpustiti ženu? I danas se postavlja nekako isto pitanje, te su i danas na kušnji mnogi muškarci i žene, mnogi parovi i obitelji glede problema nerazriješivosti braka. Da, ja bih svakako skrenuo pozornost na današnje i prvo čitanje gdje se opisuje Božji naum, odnosno Božja volja o tome da čovjek ne bude sam. Čovjek je stvoren na sliku Božju, Bog je biće odnosa triju božanskih osoba i dakle radi se o jednoj prema Božjoj volji duboko naravnoj upućenosti muškarca na ženu i obrnuto. I čuli smo u prvom čitanju, radi se dakle o jednoj bliskosti, kaže Biblija da je Bog odlučio muškarcu stvoriti, načiniti pomoć, čak neki prevode doslovno i sa pomagačica. Jedna osobna povezanost, jedna vrijednost i ova slika, ovaj pojam rebro, nije to samo oznaka i poziv na neku nježnu bliskost, nego se radi dakle o najvećoj sličnosti, povezanosti. Ja često volim reći na vjenčanjima, ništa i nitko na ovoj zemlji ne usrećuje i ne ispunjava muškarca kao žena i obrnuto, a istovremeno jedno drugome su u polarnoj suprotnosti. Kada govorimo o otpuštanju žene, sjetimo se tko je postavio to pitanje. Farizeji su postavili Isusu to pitanje. Sjetimo se što Isus govori. Citiraj knjigu Postanka. Želim im reći da kada se čovjek udalji od onog identiteta da je stvoren na sliku Božju, e onda se zatvara sam u sebe, želi postati kao Bog, a bez Boga. I onda se događa jedna tvrdoća srca u kojoj čovjek sam razlučuje što je dobro, a što je zlo. Isus njima vrlo direktno odgovara, zbog vaše tvrdoće srca vam Mojsijev zakon to dopušta, jer bilo je dakle moguće napisati otpusno pismo, a opet moramo shvatiti da se tu radilo možda i o trenutnom rješavanju problema, ali nikako to nije poziv da se tome treba težiti. I onda kada kažemo da li je otpušteno otpustiti mužu, ženu ili obrnuto, Isus će u Matejevom evanđelju, danas smo slušali Markovo, ali u Matejevom evanđelju čak ubaciti ono, kaže, osim zbog bludništva. Ali i to je samo tek neko nužno zlo. Ne treba tome težiti. Znači, ne treba težiti tome da se događa otpuštanje žene, da se događa raskid braka, jer kaže Isus, što Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. E, a sad smo došli tek do novog pitanja. Pitamo se što je uistinu Bog združio. Jer nekada promatrajući neke brakove i živote može se stvarno steći dojam da pitanje je da li Bog baš združio neke dvije osobe. Je li to njegova volja bila? Tako je, da. Dobro, događaju se često puta, ti razvodi brakova su strašno prisutni zbog raznih razloga, ali ono što je bitno naglasiti, sveti sakrament braka, ženitbe dakle, koje je Isus utemeljio isto kad i svećenički red, je nerazriješiv. Čini mi se da parovi prilikom vjenčanja svega su svjesni samo onoga nekako najglasnijeg što svećenik kaže na vjenčanju, dok vas smrt ne raste. Da. Da, znate, dogodi se čovjeku da krene dobrim putem, ali onda po teškoće, krize, problemi, pitanje tko se kako nosi sa nekim problemom. I nažalost, pokazat će se da čovjek nije baš spreman uvijek na žrtvu,
nije spreman na strpljivost, nego vrlo često gleda samoga sebe. I onda kada se druga osoba više u tu moju sliku ne uklapa, ja sam sklon je eliminirati. A tu smo opet na tragu ovog prvog problema. Ja želim biti svoj Bog. Sve se vrti oko toga. Najveći i prvi grijeh je stvorenje želi biti Bog, a bez Boga. Dobro, crkva je u zakoniku, u kanonskom zakoniku propisala u kojim se uvjetima brak može poništiti, odnosno smatrati ga nevažećima. Tako, nije pravovaljano sklopljen. Ovako, da, jasno. Da možda posvjestimo našim gledateljima, da ih posvjestimo koji su to ti uvjeti. Ovako, znači, važno je istaknuti sljedeće. Govorimo o valjano sklopljenoj ženitbi. Ako se to dogodilo, nema više poništavanja. I mi nikad zapravo ne govorimo o poništavanju, nego samo o tome da se utvrdi da li je valjano bila sklopljena ženitba. Ako je ženitba bila valjano sklopljena, nema više poništavanja. Zapravo nema poništavanja, nego ima samo proglašavanja ništavim. Znači, utvrdi se da u onom trenutku sklapanja ženitbe zapravo nije bila valjano sklopljena, ako je bila kriva nakana, krivi neki preduvjeti. I sad dolazimo opet nazad do toga što zapravo čovjek čini kada sklapa ženitbu. Da li ima negdje već u sebi kalkulaciju, da li ima krive stavove, da li ima neke nezrelosti u sebi koje ga zapravo čine, ili zapreku neku koju ga mogu učiniti nesposobnim za sklapanje valjane ženitbe. Ali ako je ženitba valjano sklopljena, i mi ćemo reći u crkvenom pravu i konzumirana, jel? To je sad druga tema, nema više to ni papa ne može proglasiti nevažećim, jer zašto? Pa pozivamo se na božanski zakon, na ono što je Isus u evanđelju objavio. Jel? A privola mora biti s jedne i s druge strane, onda je to valjana ženitba. Tako je, svjesna ako privola. Se privola, da, svjesna, namjerna, istovremena, promišljena odluka, privola, čin volje kojom se onda muškarac i žena jedno drugo međusobno trajno i neopozivo predaju u samodarivanju i ljubavi, koje uključuje bitno i ono što smo malo prije rekli, u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Dok ih smrt ne nastavi. Dok smrt ne nastavi. Kako onda objasniti sve prisutnu krizu, evo, i obiteljskih i vrijednosti tog bračnog zajedništva i što kao društvo moramo činiti na očuvanju tih vrijednosti? Ja bih rekao ovako, mi uvijek krizu uočavamo kao neku poteškoću kada se događa naš neki unutarnji strah ili kada se ne ispune naša očekivanja. S druge strane, nećemo dobiti ništa samo kritiziranjem. Nije rješenje u kritiziranju i nabijanju krivnje, ali moramo početi od istine. Moramo se suočiti sa istinom. Današnji čovjek je obilježen svojom poviješću, ambijentom u kojem živi, medijima, školstvom, i crkvom. Čovjek živi u jednome, ja bih rekao, moru koje je ispunjeno raznim, ne znam kako bi se izrazio, raznim bojama. E sad, s druge strane, pitanje je koliko je čovjek dovoljno dozreo. Kad kažem čovjek, naravno mislim i na muškarca i ženu, nema tu uopće govora o razlikama. Koliko je čovjek dovoljno svjestan, zrel, spreman podnositi životne križeve. Ako ćemo konkretno govoriti, onda moramo spomenuti da je u našem društvu, u našem svijetu je zavladala jedna relativizacija, jedna sumnja uopće u ikakav autoritet, u ikakav nauk, naravno, i u evanđelje, u nauk vjere. I onda čovjek negdje zdvaja, kalkulira i najčešće se povlači sam u sebe, očekuje nešto da će mu se dogoditi, međutim često očekuje znači neki blagoslov, ali često teži blagoslovu, a možda bez podnošenja žrtve. Možda čovjek nije dovoljno spreman podnositi stvarnost koja često nije uvijek laka. I onda nam se događa da čovjek jednostavno nije u stanju strpljivo podnositi drugoga, relativizira neke stavove, kalkulira u svojim mislima, i onda kada se dogodi prva kriza, može se dogoditi svašta, nažalost. Osim te krize imamo još jednu, to su kriza duhovnih zvanja. Evo, nažalost, sve manje redovnika, svećenika.
Da, ja bih odmah rekao, pa ja ne vjerujem da se Bog boji zbog manjka zvanja. Zato se ni mi ne moramo baš bojati, ali moramo biti svjesni da ono što mi možemo činiti jest to da, kako kaže Isus, molite gospodara žetve da pošalje radnike u njivu svoju. Mi možemo s jedne strane činiti ono što nam je moguće, ali mi uvijek moramo znati da je Bog taj koji čini djelo zvanja. Moramo biti svjesni da se to događa, zvanje, znači jedno duhovno zvanje se događa u intimnosti pojedinca i gospodina. S jedne strane čovjek svojom slobodom se predaje Božjoj volji, s druge strane Bog strpljivo čeka. Bogu se nikad ne žuri, to mi nekada mislimo da se Bogu žuri. Ne. Bog ima svoje planove, Bog zna što čini. I namjerno sam dočekao ovo pitanje da zapravo izrazim mišljenje da riječ je zapravo o jednoj krizi. Jer svaki kršćanin je pozvan živjeti prema Božjim zapovjedima, odnosno ostvarivati se prema Božjoj volji. Da li će to biti kao duhovno zvanje ili bračno zvanje, zapravo je najteže slijediti Krista i Kristovu riječ, Božje zakone, sada i ovdje. To je najteže. Ukoliko čovjek želi biti, ja to često volim reći, dobar liječnik, dobra čistačica, dobra frizerka, dobar kuhar, dobar liječnik, dobra inženjerka, dobar svećenik, dobra časna sestra, uvijek će čovjek nailaziti na poteškoću. I sad je samo pitanje da li je spreman ići uvijek dalje. Uvijek pronalaziti onaj neki Božji glas u svojoj nutrini i nekako uvijek naći snage da ga slijedi. Vi ste evo vicerektor Bogoslovnog Sjemeništa, ali prije svega duhovni odgojitelj. Je li to privilegija ili izazov? Ja bih rekao, to je jedna služba u punom smislu riječi. I povezat ću s ovim malo prije što sam rekao, treba imati na umu da uvijek prvi odgojitelj Krist, gospodin. Svi mi koji se odazivamo slijediti ga, tek smo ljudska bića. A sve na ovom svijetu ima svoje lice i naličije. Svaki blagoslov zahtijeva trud i napor, zapravo križ. Ono što je bitno kod vjernika je križ oplemenjen Božjom milošću. Odnosno, nema ostvarenja čovjeka, nema rasta, a koji često ne zahtijeva neki napor i uma i volje. I često i žrtvovanje vlastitih ciljeva, vremena. I mogao bih reći da svaki dan gospodin nama upućuje pozive na ispravne odluke. A one se najčešće ostvaruju težim, ali kvalitetnijim putem. Tako i pojedini trenuci i razdoblja u životu nose određene pozive. Naravno, temeljni i prvi poziv jest biti svet, biti u Kristu i s Kristom. A onda se poziv, kako sam rekao, precizira, biti svećenik, misionar, župnik, duhovnik, odgojitelj i tako dalje. Ali svaki poziv je i izazov i privilegija. Istovremeno, dakle, i blagoslov koji zahtijeva i žrtvu i odgovornost. I nećemo se prevariti kada kažemo da i Krist, gospodin, jest kralj i Bog. Ali Bog i kralj koji je prije svega sluga, koji je hodio putem križa. I kako sam rekao malo prije, ako čovjek želi odgovorno djelovati u životu, biti dobar zaposlenik, dobar sportaš, umjetnik, svećenik, redovnik, redovnica, čeka ga put koji ne mora uvijek biti lak. Ja bih rekao da nešto što donedavno nisam vidio, a to je da budem odgojitelj, je sada stavljeno pred mene. S Božjom pomoću ja sam to prihvatio sa punom sviješću da sam čovjek, da sam slab, grešan, nesavršen. Ali mogu konačno reći, pa ja i ne vjerujem sam u sebe. Ja vjerujem u Boga, Bogu. I da sam gledao u samoga sebe, ja ne bih nikad ni postao svećenik. Ništa ne možemo svojim snagama. Malo. Mi možemo surađivati s Božjom milošću. To jest jedan misterij, dakle, interakcija između Božje milosti i čovjekove snage, čovjekove slobode. I to je ono što ovaj svijet i čini lijepim.
Je, dobro, bili ste donedavno župni vikar u Župi, gost brze pomoći ovdje u Slavonskom Brodu. Sad ste vicerektor. Koje su razlike u pozivu, odnosno u zadaćama, odgovornostima, obvezama? Razlike su možda samo na izvan, ali temeljno je ono uvijek služiti na način Krista, jer možemo se pitati što bi Krist gospodin činio da je bio župni vikar ovdje. Što bi Krist gospodin činio da je odgojitelj u sjemeništu? Možemo tako nekako se pitati, ali naravno ne možemo mi do kraja nikad uspjeti ono što on uspjeva. Ne možemo baš svojim snagama. Da, recite. Ovo vice znači zamjenik zapravo rektora. Da. Kad rektora nema, vi ste rektor. To je zaista pa velika drugi, da. To je slično je možda kao župnik na župi i župni vikar. Evo. Jasno, da. Prvi suradnik, drugi u... U hijerarhiji. Dobro, imate puno posla u Bogoslovnom sjemeništu u Đakovu. Koliko danas evo, imate bogoslova? Počela je nova katehetska godina, možemo tako reći. Imali ih dovoljno? Hoće li ih biti za žetvu gospodnju dovoljno? Pa bit će dovoljno, pazite. Isus je imao 12 apostola, mogao on imati 24 apostola. Imao ih je 12. Ne možemo mi sve znat. Neke stvari, kako sam rekao, događaju se u intimnosti Boga i pojedinca. Otprilike danas bogoslova ima oko 30-35, s tim da treba uvijek znati da, evo sad još dok ne počne sljedeća godina, još su neki u procesu razmišljanja, neki će možda doći i nama na razgovor, ali će na kraju se odlučiti za neki drugi put, možda će biti u nekom redu, u nekoj redovničkoj zajednici, neki će možda još razmišljati neko vrijeme, neki možda će imati poteškoću da upišu sljedeću akademsku godinu, tako da, ali taj je broj otprilike. Da. Dobro, to je u odnosu neka vremena, manje, više, kako se trendovi? Pa evo ja dok sam bio prije koju godinu, sjećam se vremena dok je bilo 20-21 bogoslov, a sjećam se i vremena dok je bilo oko 50 bogoslova. Znači to negdje između. Da. Tu se negdje kreće. Da. Dobro. Da. No evo, kako zapravo mlade potaknuti da se možda odluče odazvati na Boži poziv? Mi možemo animirati za duhovna zvanja, možemo moliti gospodara žetve da pošalje radnike u njivu svoju, životom svjedočiti ljepotu njegova poziva, ali gospodin poziva, evo ponavljam se već. Ipak to nas ne lišava dužnosti da organiziramo susrete, mogućnost razgovora za sve koji razmišljaju o duhovnom zvanju, pružanjem svjedočanstava, bogoslova, evo redovito. Znači, bogoslovi odlaze u nekim trenucima godine, odlaze na župe, svjedoče o svom zvanju. Dakle, možemo organizirati propovjedi po župama gdje će bogoslovi svjedočiti o svom pozivu, ali prije svega ja bih rekao da svaki od nas može svojim životom svjedočiti ljepotu svećeničkog poziva, a sada koliko će neko prepoznati. Da, na njemu je da se odazove. Da. I evo za kraj razgovora poruka svim gledateljima Radosne vijesti. Kako ćemo slušati glas gospodinov i evanđeoski nauk koji promiče i potiče na cjelovitu ljubav koja se odlikuje vjernošću, odgovornošću i postojanošću? Slušati gospodinov glas može onaj tko s njim živi, tko ga traži, tko ga upoznaje, tko ga ozbiljno shvaća, tko živi, tko se trudi živjeti prema njegovim riječima. Ne zaboravimo, Božja riječ je Sveto pismo, odnosno Biblija, koju dakle, evanđelje, koje smo pozvani proučavati, upoznavati. Zašto recimo, ako baš ne možemo svaki dan, zašto ne svaki drugi, treći dan, pročitati nešto iz evanđelja? To je jedan način kako se upoznaje život Isusov, kako se upoznaje život apostola, život prve crkve, kad čitamo djela apostolska i poslanice. I već samim tim, kad razmišljamo o tim događajima, Bog već djeluje iznutra nadahnjujući nas za neke nove misli i na taj način mi upoznajemo sve ono što Bog želi, ono što je Božja volja u Božjem planu spasenja. Živjeti s gospodinom znači primati ga u svetim sakramentima, ja to često i u propovjedima kažem, ispovijed, sakrament pomirenja, sveta euharistija, primati ga materijalno jer nije gospodin uzalud rekao: ovo činite meni na spomen, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Ovo je moja krv koja će za vas predati. Ovo činite meni na spomen. Omogućio nam je da ga primamo, dakle, materijalno, da se hranimo njim, da postavimo sve više slični njemu.
Kaže Isus u današnjem evanđelju, tko ne primi kraljevstva Božijega kao dijete, u njega neće ući. Biti dakle kao dijete iskreno, zahvalno, bez kalkulacije, bez interesa, s čistim pouzdanjem i s čistom ljubavlju biti uz Gospodina. Hvala lijepa. Nastojat ćemo. Vjerujem da će i naši gledatelji. Hvala što ste došli i podijelili s nama zapravo radosnu vijest. Hvala vama. Dragi gledatelji, evo, Krešimir Čutura, vicerektor Bogoslovnog sjemišta u Đakovu, bio nam je gost u emisiji. Hvala vam što ste nas pratili. Neka vas radosna vijest prati i kroz naredni tjedan. Budite s nama i sljedeće nedjelje u isto vrijeme. Do tada, lijepo vas pozdravljam.